u još jednoj epizodi 20 za 20. Povodom 20 godina poslovnog dnevnika predstavljamo vam nova imena, nove hrvatske vizionare i to na samom mjestu njihovog djelovanja bez obzira na industriju. Tako je danas sa mnom Nina Čalopek koja je nova ravnateljica koncertne dvorane Vatroslava Lisinskog. Nina, dobrodošla u 20 za 20. Bok Martina je dobrodošla u dvoranu Lisinski. Jako je lijepo osjećaj, moram priznati da smo ovako nas dvije same na uh, pozornici. Um, i ja sam odmah nekako osjetila neki, neku novu, novu energiju i novo vodstvo. Um, kad sam dobila pres release u kojem piše da će nastupati, uh, da će se prikazivati njemi filmovi i da će na orguljama uh, u pozadini svirati horor glazba. Rekla sam, wow, ovo je nešto novo u Lisinskom. To je sve tvojih rukodijela, je li tako? Tvoja vizija? Pa moja je vizija stvoriti za Dvoranu Lisinski projekte koji će na novi način ili kroz drugačije principe, formate i načine komunikacije približiti klasičnu glazbu, ali ne samo klasičnu glazbu našoj publici i nekoj novoj publici. Tako da i ovaj projekt kojeg si spomenula, koji se dogodio u sklopu također novog, nove manifestacije, to je Festival Zagrebačkog glazbenog proljeća, koji je ovo proljeće, ovaj svibanj pokrenut upravo evo kroz moju inicijativu je u fokus stavio orgulje koje se evo sada ne vide ali to ja sam sigurna znak, da zapravo. tako je, zaštitni... je da čujemo priču baš oko orgulja baš me zanima pa, Dvorana Lisinski, ja mislim da je to već sada uh, dobro poznato, je u ovoj koncertnoj sezoni, znači uh, 23-24, proslavila krajem 23. godine, točnije devetdvanaest svojih 50 godina. 50 godina od kada Čestitke. je... Čestitke. Hvala, hvala. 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 hvala dnevnika. Bilo je stvarno uh, sjajno. Tri dana smo feštali i to uz jako raznovrsni program, što mi se činilo da je zapravo najbolje i predstavilo upravo ono ono što Dvorana Lisinski eh, nudi i što predstavlja eh, svojoj publici Zagrebčanima i Zagrebčanima, <laughs> Zagrebčankama i Zagrebčanima. Okej. Okay a jednako tako i Orgulje Dvorane Lisinski su proslavile također svoj 50. ročkaz i to ove godine jer su one postavljene nešto kasnije u Dvoranu i zasvirane prvi puta u Dvorani Lisinski naravno ovaj, tada 74. godine. Tako da kada sam osmišljavala taj novi program Zagrebačko glazbeno proljeće, a koji će se nastaviti događati svake sljedeće koncertne sezone, a koji za svoj nekakav glavni cilj ima novoj publici i staroj publici, naravno, predstaviti upravo hrvatsku glazbenu baštinu na neke nove načine i ove orgulje spadaju u tu glazbenu baštinu i upravo sam od njih odabrala za temu prvog izdanja ovog festivala. Bravo, odličan smjer, meni se to odmah svidjelo i tu me baš ti dva puta sada rekla nova skupina. Tu me zapravo ulaziš u moje sljedeće pitanje. Da li ti namjeravaš promijeniti ciljanu skupinu? Da li je cilj otići na mlađu populaciju? pa mislim da je danas to jako važna tema uh, i da se jako mnogo govori o tome da um, se treba mnogo i drugačije raditi sa publikom jer publika je sve manje i manje u koncertnim dvoranama pogotovo kada govorimo o koncertima klasične glazbe. Aha. To se možda na programima dvorane Lisinski kao što je ciklus Lisinski subotom toliko ne vidi, ali mislim da je jednako tako važno neprestano uh, gajiti dobar odnos i educirati i komunicirati interaktivno zapravo na neki način uh, uh, provoditi uh, stalni odnos sa, sa publikom koje god, um, ajmo reći, dobne skupine ona bila. Dobro, ko je sad, uh, kad bi pogledali, ko je sad baza Lisinskog? Ko, ko su sad vaša uh, posjetioci? Jel? Da, to jako ovisi o tome o kojim projektima govorimo, odnosno o kojim koncertima se radi. Ali većinom uh, bih rekla da je to zrelija publika i uh, jednako tako uh, mislim da ta publika uh, zaista čini jedan srž, jednu srž i, i, i onaj sukus zapravo što uh, predstavlja na neki način. To su već sama... odgojene generacije. To su već vizno, odgojene da, generacije. Da. Ali htjela bih još samo nešto uh, nadonati. Možda sam u ovom uh, svojem prijašnjem odgovoru krenula nekako um, ne u krivom smjeru, dobar je to smjer, ali možda uh, taj smjer treba nadopuniti još nečim. Uh, nije važno samo uh, stalno brinuti za publiku odnosno uh, za odnos sa publikom Publikom, uh, i komunicirati svoje vrijednosti prema toj publici, odnosno prepoznavati i njihove interese zapravo na neki način i ugrađivati onda jednako tako i te interese i ono što oni traže od Borana Lisinski i u svoje projekte, uh, da bi... Uh, Imali pune dvorane. Znači, znači nećemo to... populizam, nego ide edukacija sa tako vaše strane. Je, tako je. Znači, ne želimo populizam. Želimo zaista stvoriti jedan dobar, održivi, cjeloviti odnos. I želimo ne samo sa publikom, nego sa gradom Zagrebom. I želimo kao dvorana i kao ustanova pružiti gradu Zagrebu e, ono što na kulturnoj mapi grada Zagreba, pa onda naravno i Hrvatske, bi dvorana Lisinski i trebala biti i trebala predstavljati i trebala dati na van. Da li su to koncerti klasične glazbe? Jesu. Da li su to edukativni programi za najmlađe dobne skupine i za njihove obitelji? Naravno, jesu. I za školske grupe? Jesu. I za vrtiće? Jesu. Da li je to otvaranje nekim novim žanrovima? Naravno, zašto ne? Da. da li je to zapravo davanje uz um, dobru dozu, kao što si spomenula, edukacije, Uh, I davanje dobre doze zabave, naravno, da pače, tako znači, se i da, najbolje uči. Znači, da misliš, pardon ove, što te prekidam ali uh, da li smatraš da je onda zapravo u procesu sad jedno repozicioniranje uh, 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 cijele dvorane na kulturne karti Hrvatske regije uh, i uh, Europe. Pa ja se nadam da da. Onako, jedan rebranding, jedno repozicioniranje, gdje smo prije bili, a gdje se ide sada? pa naravno svakako kad se dođe u ovakvu neku novu poziciju kao što sam ja došla evo nije prošlo još niti godinu dana da onda već sa i tom promjenom dolazi do nekakve promjene imidža dvorane i da zapravo i svako od nas koji je u mogućnosti stvoriti neke nove sadržaje i na nov drugačiji način upravljati ustanovom kao što je dvorana Lisinski će neminovno onda učiniti da se ona i na van vidi drugačijom ali mislim da će biti potrebno puno više vremena da se e, zaista te e, i onda promjene iznutra e, reflektiraju i na van. Iako ja moram priznati da Evo već sada, možda je moje očište izvrnuto ovako iznutra, možda bi to trebalo pitati stvarno nekog ko je naš e, stalni korisnik, bio to član publike ili član nekog orkestra ili neki muzičar okay. koji ovdje svira ili, ili pjeva, naravno. Ali e, meni se čini da zaista e, su se dogodile neke promjene da ljudi osjećaju. koje su opipljene ono u zraku, kako bi se Da, rekao. da, da, to da, se osjeti. Da, da. Mislim, to bi se kao u korporativnom svijetu rekla korporativna kultura. Mm. Ono nešto neopipljivo što ljude okuplja. Mm. Znači, ljudi osjećaju promjenu i dobro reagiraju, znači dobar je feedback. O, taj barem dolazi do mene, taj dobar. Dobra, dobra. Naravno, dolazi naravno i dosta puno uh, dobra, komentara. I konstruktivne, tako kritike je, konstruktivne kritike su... i nešto da. manje. Konstruktivne kritike to je, jednako to nam svima tako. treba, zašto da, ne? Da, da, da. I to uh, nikako ne ignoriram, uh, niti da. ne negiram, nego da pače. Prilazam tome vrlo analitički i pokušavam zapravo Uh, upravo zbog toga što kao što sam rekla imam neko drugo izvrnuto očište i imam zapravo jedan zašto pogled. zašto misliš da imaš izvrnuto očište zato što uh, zato što evo ja priznajem da recimo ono što Uh, možda je neki moj minus, je neka vrlo uska specijaliziranost u tom nekom smislu da ja ne slušam sve tipove glazbe, niti mi se sviđa uh, sva glazba. I, uh, a, a Dvorana Lisinski ne može biti uh, produkt ukusa uh, njegovog ravnatelja ili ravnateljice. Naravno, ne, ne smije biti ništa što je osobno. Tako da... je, tako je. Tako da... Uh... Što hoćeš reći da, ovaj, da slušaš? <laughs> Šalim se, se. Samo klasičnu glazbu. <laughs> Samo klasičnu glazbu. <laughs> Ali dobro, ti si glazbenica. Samo <laughs> ti si glazbenica, zar ne? Uh, ja sam, ti si još uh, u srednjoj školi svirala um, klavijer ja sam svirala klavir i sviram još uvijek klavir da. učila sam svirati klavir i u osnovnoj i u srednjem muzičku sam završila i završila sam i muzičku akademiju ali nisam glazbenica jer sam na muzičkoj akademiji završila i diplomirala muzikologiju tako da sam ja ajmo to malo objasniti ja sam muzikologija je znanost o glazbi ja sam znanstvenica s time da se sa znanošću kao takvom nisam nikada bavila možda jako rubno u nekim ajmo reći počecima karijere ali vrlo brzo sam otišla u ovom menadžerskom uh, ovom menadžerskom znači minijom. napokon menadžment u kulturi da to neko u Hrvatskoj onako zbilja radi po mom mišljenju uh, mislim da je to nešto gdje definitivno treba gurati ali to kod nas još uvijek u povojima da li se s ti slažeš? Pa, ima jako puno menadžmenta u kulturi, ajmo to tako reći, jer zapravo svatko ko je aktivan u prostoru kulture i sam po sebi kao recimo umjetnik aktivni, mora sam sebi biti menadžer. Okay. Ali menadžmenta u kulturnoj kreativnoj industriji u smislu da je on razumljen kao vrlo ozbiljan posao i s neki smjer i neki da? smjer to jednako tako postoji ali recimo na ovakvim pozicijama kao što je a to je vrlo važna pozicija ravnatelj dvorane lisinski do sada su većinom sjedili ljudi koji ne znam koliko su imali prakse baš samog menadžerstva a koliko su zapravo zaista bili izvrsni stručnjaci u, u polju glazbe, ali iz nekog drugog rakursa. Možeš ti kao reći dirigenti. da ti imaš izvrnuti, a, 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 rekli, izvrnutu perspektivu, ali ja mislim da onda ti imaš savršen spoj, jel si muzikolog i bavila si se se menadžmentom. Jel ovo ipak treba voditi, moraš imati menadžarske vještine za to. Pa, naravno, da. Je, je. Organizacijske i, i, i menadžerske, ali je jako dobro. I vođenje dobro, ljudi. I vođenje ljudi, ali je jako dobro zapravo da sam ja kroz svoju karijeru, koja već sada skoro ću ja proslaviti isto dvadeset godina. 20 za 20. Da, da. Da sam zapravo zaista krenula um, od, od početaka, ali od... Od, od čega? Ajmo čuti to, to mi zanima. Pa... Ja sam radila kao producent za jako puno glazbenika, za neke ansamble domaće gdje sam zapravo za, za njih, ajmo to tako reći, radila sve ovo što Dvorana Lisinski na neki način radi za svaki pojedini koncert. Znači bila sam, kak ja stalno govorim, one man band od produkcije, izvršne produkcije, marketinga, financija, o, organizacije. Poznat, da. Tako da, da uh, sam kroz tu svoju ranu karijeru naučila jako puno različitih vještina. A kasnije onda naravno sam se i profilira, profilirala uh, prvenstveno prema, uh, kako bi se reklo, suvremenoj klasičnoj glazbi, to je ona avangarda, Ha, I, znači kao bijenale. Kao ona. bijenale jer sam radila Kad za muzičke. čovjek baca novčiće u, u, u lonac, i ona, mislim moram se malo našaviti. Je, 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 da, da. dobro, ima i toga. Da, i, to, A... I onda promatramo kako zvuk od zvanja Pa bi biti malo o tome da to razumiješ. No dobro, mala digresija. Da. Ma ne, mogli bi jednu posebnu emisiju napraviti o tome naravno, ali i to jesu neke teme o kojima treba razgovarati i zapravo educirati ljude da razumiju zbog čega zaista je ajmo reći suvremena glazba u 20. i 21. jedan stoljeću otišla i u takvim smjerovima. to je eksperimentalno. Mi onda promatramo zvuk kao takav i ne treba imati predarsudu prema tome ali to zapravo nekako istraživačko ja to tako gledam i nekako konceptualno izražavanje. Tako je, to je jedan, jedno od objašnjenja. Ali da, radila sam i dugi niz godina kao izvršna producentica festivala Muzički bijenale Zagreb koji je u Zagrebu zaista jedan od najvažnijih festivala, ne samo glazbenih festivala koji je startao isto tako davnih dana 61 godine i za bijenale sam radila stvarno zaista dugi niz godina na ne nebrojeno projekata sa nebrojeno mnogo umjetnika svih tipova i vrsta, ne samo domaćih nego i međunarodnih. A možda od najzanimljivijih e, projekata na kojima sam radila to je recimo ulazak Hrvatske u Europsku uniju. Znači ona velika proslava koja se... O, pa to nisam znala, pa fantastično. Da koja se događala no, pa na glavnom je, trgu, da, ja sam stvare. bila izvršna, izvršna producentica, znači, ja i Milanović smo imali zlatne akreditacije i to ti je. <laughs> Sviđa mi se da se rekla ja i Milanović, ne Milanović ja. To. Evo ga. <laughs> da, super, odlično, to je stvarno respektabilan portfolio, tako da, drago mi je da, da si na ovoj poziciji izbilja. Um, baš sad kad si spomenula um, međunarodne te uh, međunarodne glazbenike, baš kad sam gledala što sad uh, radite, vidim da se planira jako puno događanja gdje će doći velik broj uh, međunarodnih gostiju. To mi je isto zvuči onako dosta opsežan posao uh, izazovan u smislu na no šta ti sve njih trebaš kontaktirati, pa di ono će spavat, pa neki hospitaliti, pa za svakoga, mislim, to ćeš nam ti sad ovaj objasniti. Da. Koliko je to zapravo složeno i... To je dosta složen posao, ono što možda uh, bih podcrtala, uh, opet uh, uvijek u svojim odgovorima odem iz digresije u digresiju. To pa je okay, ona... takva emisija, da, sve okej. Okay. ali ono što možda sam htjela naglasiti baš u jednom od ranijih uh, uh, odgovora, kad si mi je postavila pitanje vezano za uh, menadžment u kulturi, mm -hmm. Zapravo najčešće kada me pitaju, a šta ti radiš, onda ja kažem tako nešto, ma u kulturi, jel? Uh, ma neke organizacija, produkcija, tako nešto. I tako ja već 20 godina odgovaram na to pitanje i onda najčešće dobijem reakciju joj pa super, pa genijalno. Ljudi svi misle da je to uh, jer je u kulturi, pa to je tako lijepi posao, mislim je, to je divan posao i uh, stvarno je divno na kraju imati taj neki feedback, uh, i od publike i zapravo od muzičara i sam taj produkt kad se, kad se, kad se sluša ili kad se gleda jel, neki projekt stvarno si srce ti je puno Vjerujem. ali to je menadžerski posao ali pari bilo kojem drugom menadžerskom tipu posla znači jednake složenosti Vjerujem. ali možda čak i specifični baš zato što spaja jako puno različitih disciplina i vještina od toga da se puno mora znati o glazbi pa to ovo što si rekla je dobro da sam eto muzikologinja do toga da stvarno se treba baratati i financijama i marketingom, a onda i produkcijom i organizacijom s obzirom na uh, veliku količinu upravo uh, umjetnika s kojima se komunicira. Ili baš ne možda sad, evo sad ovo što dolazi, ili ima nekakvih izazovnih situacija sa među, međunarodnim uh, umjetnicima? Pa, međunarodni umjetnici, kada govorimo o velikim orkestrima, simfonijskim orkestrima s kojima se najčešće radi ovdje u Dvorani Lisinski, uh, to je jedan posloženi, naravno, organizam, ali uvijek ima uh, situacija koje su neplanirane no. i onda zapravo se čovjek mora dobro znati... Um, E, dosjetiti u momentu na neki način, osloniti se na neko svoje iskustvo i na neki dobar instinkt kako iznijeti e, neku situaciju koja može biti zaista zeznuta. Evo je baš tu u Dvorani Lisinski sam imala jednu takvu, još dok nisam bila ravnateljica nego izvršna producentica muzičkoga bienala, kada smo na jednom projektu radili e, preko godinu dana Uh, Orkestar je bio domaći Zagrebačka filharmonija, ali svi solisti, dirigent, skladatelj su bili uh, velike face stranci I, i ja sam sjela negdje tamo na sredinu dvorane i mislila si ne mogu vjerovati pa to uh, kreće. <laughs> Kao wow, uspjeli smo napokon, napokon. i u tom momentu jer do tog jutra su bili stalno neki problemi. I u tom momentu mi je zavibrirao mobitel. Ja sam pogledala i vidjela poruku od skladatelja koji je bio isto u dvorani, velika faca svjetska, koji mi je rekao, Nina, molim te, odi iza u backstage, u garderobe, pjevačica koja je trebala nastupiti. Nije joj dobro, zlo joj je. I ništa, ja sam brzo izašla van, bila je puna dvorana Lisinski i zaista, gospođa, nije bila dobro. Mi smo zvali hitnu pomoć. Koncert su skoro zaustavili, međutim ja sam rekla ne, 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 nemojte kao zaustavljati. Ona se ja nešto tako slala poruke preko um, ovih um, djevojaka koje um, rade ovdje kao hostese u dvorani uh, i tako se dopisivala sa uh, skladateljem šta da napravimo da uh, zapravo koncert uh, krene, odnosno on je već krenuo. Da se ne prekine. Da se ne prekine jer je trebalo dirigenta zapravo obavijestiti da u tom, to je, Ajmo reći, trebao biti vrhunac te um, um, skladbe koja traje nekih sat vremena, gdje se upravo tu sa ovog gornjeg balkona trebala pojaviti ta solistica, kako njemu iskomunicirati da se ona neće pojaviti jer je bio koncert bez, bez pauze. U međuvremenu sam ja već bila u hitnoj pomoći s njom i Jurila prema Rebru i sve smo napravili, sve je to došlo do svojeg kraja. Većina. Um, publike nije niti znala da, da. da je ona trebala nastupiti. Tako da ima zaista specifičnih situacija, ali tu je neko... trebaš onda ostati cool, jel? Jer ti si na kraju mogla prekinuti koncert, pa bi se onda na da. kraju ne. Da, znači da. zapravo jako dobra reakcija. Da. Um, da li ti sad onda radiš, ne znam kako to sad ide u, u, u vašoj, u... da li možeš napraviti da li imaš ovlast da napraviš sad novu komunikacijsku strategiju? da naravno mislim okay. imam jako dobar tim uh, i uh, ne samo marketinški nego uh, zaista sam jako sretna da sam došla u uh, ustanovu koja ima izvrstan uh, tim u svim aspektima u svakom odjelu i ono što smatram uh, jednom od uh, najvažnijih kvaliteta zaposlenika je da zaista su otvoreni na promjene da uh, su voljni zapravo uh, ići negdje naprijed i da čini mi se su i neki od njih naravno uh, i željeli dobiti s druge strane osobu koja će... Malo um, stvari. Da, i malo prodrmat stvari, I... ali kojim će i oni moći zapravo šapnut na uho možda neke uh, svoje ideje mm -hmm. i... Uh, da bude feedback i da, da oni bude mogu sudjelovati. Da, jednako... Um, pošten feedback sa oba dvije strane i da zajedno zapravo dođemo onda do još boljih rezultata. Um, uključili ste uh, jazz, uključili ste etno, uh, na tragu toga da želite proširiti zapravo i uh, opus glazbe, a zapravo i opus um, publike, jel? Da, naravno, iako jazz je bio prisutan u dvorane Lisinski i ranije s nekim punktualnim projektima i programima i kroz naravno koncerte i ostalih organizatora jer dvorana lisinski ne proizvodi sama sve koncerte i da, programe da, da. koji se događaju u velikoj i u maloj dvorani ili u okolnim prostorima, nego osim naših programa i programa koje radimo u koprodukcijama, mi smo također i domaćini brojnim drugim organizatorima. Tako da je džeza bilo, bilo je naravno i tradicijske glazbe, ali ono što je meni bila namjera zaista da sama Dvorana Lisinski pokrene neke nove cikluse, neke nove platforme, zašto zato da mi kao dvorana ponudimo neku sigurnost stabilnost koju mi možemo dati kao velika ustanova i za takve žanrove koji možda prečesto kod nas na našoj kulturnoj mapi u gradu zagrebu ili u hrvatskoj zapravo nemaju neka svoja stalna mjesta ili ih pronalaze što je skroz ok u nekim alternativnim prostorima ali držim da zapravo i dvorana lisinski bi kao ustanova i to centralno ustanova za kulturu u Zagrebu i u Hrvatskoj, da bi svakako trebala imati jedan taj Znači da nije ona pravac. samo institucionalna kultura, nego ćete se otvoriti za neku alternativni oblik kulture? Pa... Jako je diskutabilno šta to znači alternativno, šta to znači institucionalno. Zapravo, kod nas na sceni postoji jako puno uh, ansambala komornih uh, koji se bave prvenstveno klasičnom glazbom, ali isto nisu institucionalizirani. Oni su na neki način jednako tako nezavisna kultura. I to neki ansambli koji su respektabilni, koji su jako konvencionalni, koji uh, imaju već i brojne obljetnice da, iza sebe. Še, ali reći, nemaju stalne, stalne prihode, nemaju stalna financiranja, nisu institucionalizirani. I već, po tome su onda alternativni. Pa, po tome bi onda trebalo biti alternativni. Tako da zapravo ta neka dihotomija ovdje u prostoru glazbe um, nije uvijek naj, uh, odnosno može navesti na, na, na krive zaključke. Uh, koja je tvoja vizija? Kako vidiš Lisinski, nećemo sad reći ono sad, u sljedećih pet godina, ono gdje se vidiš za pet godina, nego onako, što, što ti je cilj? Koja je, koja je tvoja vizija kad razmišljaš o tome? Evo, predstavljamo te kao hrvatsku vizionarku, što i jesi. Uh, možeš li nam otkriti koje su to tvoje planovi za budućnost? Planovi za budućnost, za budućnost Dvorana Lisinski. Svakako tako nekako krenuli smo u razgovor. Ti si najavila dvoranu Lisinski kao hram glazbe, a ja Dvorano Lisinski želim vidjeti kao kuću za sve. Znači gdje ta glazba nije nedodirljiva, nije elitistična, nego um, gdje se vrlo dobro znaju pravila, kao u jednoj dobroj familiji ali gdje se svi međusobno respektiramo i gdje smo zbog toga um, zadovoljni, sretni u jednom pravom suživotu, gdje svatko daje od sebe ono najbolje. I stvarno želim vidjeti Vrano Lisinski kao kuću za sve, kao sretno mjesto, kao mjesto druženja, zabave, um, kao tvorenu ustanovu koja će primati raznovrsnosti i davati onda jednako tako raznovrsnosti i to najviše kvalitete. Evo to bih ja htjela za dvoranu Lisinski i za sebe, da, da zaista bude sretno mjesto i za publiku i za glazbenike i naravno za zaposlenike dvorane. Odlično, ja ću samo mi jedno pitanje još pada na pamet. Ono, koji su zapravo kriteriji za nastup na U Lisinskom? Da smo znali onako prije vidjeti, da smo se znali ljudi to ona pa di sad ovo, di će ovaj u Lisinski, to uopće ono kao da je ono diskreditacija brenda. Jel? Ovaj, koji bi to kriteriji bili? Pa to je ono zbog čega sam naglasila da ja vam to izvrnuto očište. Jer jedno je moj neki kriterij kao ravnateljice, a zapravo drugo je kriterij javnosti. Um, Okej. Okay. Da, da razumijem. Dvoran Lisinski je javni prostor. On je prostor grada Zagreba. On je ustanova u kulturi grada Zagreba. On nije privatno mjesto. Je I zapravo, upravo iz tih razloga nekako stalno pokušavam osluškivati koji su to ti kriteriji. Jer vrlo je lako ili se čini vrlo laganim postaviti neke granice i reći ne, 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 to je neki žanr koji ne spada u dvoranu Lisinski ili um, ah, taj umjetnik pjeva i ovo i ono, Al, sad ovaj album mu je bolje, ali ono prije. Znači, ne želim zapravo na taj način. Da, zapravo želiš osluškivati... Um, evo, snimateljica nam kiše, nazdravlje. Ovaj, dobra akustika, još se je bolje čula. E, zapravo tre, želiš osluškivati bilo nacije bilo tržišta da i bi, da onda ne da je nešto odmah ono kak se kaže upisano u kamen nego da osluškuješ potrebe i da se ti kriteriji onda nekako da u hodu mijenjaju jel? tako je da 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 razumijem da, da. postoji jako puno um... Argumenata, razloga, uvjeta, zašto bi netko mogao ili trebao nastupiti u Dvorani Lisinski i ono, ti uvjeti, odnosno ti razlozi ne dolaze uvijek samo od um, izvođača ili od projekta, dolaze i od publike. dolazi i od dvorane Lisinski, od onog brandinga o kojem smo raz razgovarale, od gdje sad zapravo mi želimo ići, šta, kako se želimo predstavljati. Je li ima neka nova politika za cijelu Europu? politika ono da se želimo pozicionirati sada sa, sa Lisinskim na karti Europe u smislu um, bilo kakvih programa jel meni je jako važno najprije da Dvoran Lisinski se repozicionira da repozicionira svoje svoje neko lice pa nam je tako i slogan sljedeće um, sezone sva lica Lisinskog upravo da pokažemo mm -hmm. Uh, tu raznovrstnost koju želimo i tu otvorenost koju želimo ponuditi. I to mi je recimo sad neki prvi kratkoročni cilj da postignem da barem u ovom nekom našem užem prostoru uh, uh, pokažemo nekog, nekog novog uh, lisinskog. Uh, a onda zaista da, mislim da je to neki sljedeći normalan slijed da vidimo što se događa u regiji, da uh, možda ne plasiramo samo dvoranu lisinski nego projekte koje dvorana lisinski radi i da promišljamo ili umjetnike s kojima dvorana lisinski radi evo sada sljedeće sezone imamo po prvi puta i rezidenciju mladih talentiranih klasičnih glazbenika koji dolaze sa muzičke akademije, Sveučilišta u Zagrebu. Tako da želimo biti platforma za, za mlade, za naše domaće talente i da i mi onda budemo taj neki poligon zapravo kroz koji će prvi proći da budu i onda još spremniji možda na nekoj sljedećoj razini međunarodnoj kroz koje će onda se naravno čuti i o Dvorani Lisinski. Da, da, da. Odlično. Ovo je stvarno... Uh... Imaš posla, Nina. imaš posla, ali uh, jako lijep plan, vidi se tvoja vizija i da im, strateški razmišljate, tako da zbilja se veselim. Da li možda imaš nekakvu ono sočnu ekskluzivu za nas, što će se još ovako zanimljivo zbivati kod vas, uh, ko ovo tipa hororne, uh, ovako nešto, ili jazz, ili nešto, jel imate nešto što pripremate za novu sezonu, hoćemo dobiti neku ekskluzivu? Pa jako mi je teško sad nešto izvojiti zato što stvarno toga ima jako puno. Ono što stvarno preporučam je naravno naš ciklus Lisinski subotom, ali evo u maloj dvorani uh, imamo novu seriju koncerata koji će biti okrenuti prema komornoj glazbi. Imamo novu cijelu seriju koncerata kao što si rekla uh, koji su okrenuti prema džezu, prema world musicu, prema alternativnom roku. I recimo jako me veseli uh, to... Um, taj ta nekako buđenje iz tisućljetnog snatrno ružice ili stogodišnjeg, ne znam koliko je to spavala male dvorane Lisinski, koja mi se čini da je zaista bila zapostavljena i zaboravljena kao koncertna dvorana i da nekako to vidim kao ekskluzivu, da ta dvorana prodiše i da kažemo našoj publici da će zapravo oko te dvorane se nadam Stvoriti možda i neko mjesto za dobar klub, za dobro druženje, za neku dobru čašu piva ili vina nakon koncerta. Da, Evo, se trudimo da upravo vrana lisinski dobije i tu još jednu dimenziju dodatnu novu. dimenziju. Da. Super. Nina, hvala ti puno na vrlo zanimljivim odgovorima. Želimo ti svi iz poslovnog dnevnika puno sreće u svim tvojim pothvatima. I ja još jednom zahvaljujem što si došla u dvoranu Lisinski, što si bila i ti naš gost, a poslovnom želim sretnih 20 i sljedećih 20, naravno, uspješnih. Hvala puno. A ja sad neću ništa puno odjavljivati, nego mi idemo muzicirati. Pozdrav iz Lisinskog i gledajte nas opet u 20 za 20.